24 učenika na svečanoj podjeli stipendija u Županijskoj obrtničkoj komori. Riječ je o obrtničkim zanimanjima koja se sve više traže i cijene. Upravo takav budući mladi kadar dobio je vrijedan poticaj za učenje i usavršavanje kako bi bili što bolji u svom poslu. Roditelji i djeca koja će pohađati deficitarna zanimanja dobili su priliku, dobili su stipendiju da ulože u svoje znanje, da budu izvrsni u svojim zanimanjima, da nakon što završite školovanje mogu raditi, mogu stvarati bolju budućnost i da jednoga dana budu moje kolegice i kolege obrtnici, da otvaraju nova radna mjesta i na taj će način ovo ulaganje u budućnost dobiti svoj smisao i svrhu. U mlade obrtnike polažu se velike nade, te se svi slažu da sa svojim zanimanjima mogu puno postići i time doprinijeti svojim zajednicama. Kriteriji za dobivanje stipendija bili su socijalni status te uspjeh u školi. To su deficitarna zanimanja. Kriterij je bio na takav način organiziran. Da, socijalni status igra vrlo veliku ulogu u ocjeni u školi i na kraju zanimanja koja su potrebna u obrtništvu. Ovi mladi ljudi koji su se odlučili za ovaj način svoga životnog puta, mislim da su upravo napravili dobru odluku, jer kroz taj način svoga i učenja, kasnije privređivanja za sebe i svoju obitelj i svoje okruženje, mislim da su na dobrom putu, a kroz svoj rad i kroz svoje zalaganje mogu napredovati u životu i dalje. Podršku ovom projektu, ali i učenicima, izrazio je i Brodsko-posavski župan Daniel Marušić. Mi u Brodsko-posavskoj županiji smatramo da su to jako bitna zanimanja i za Brodsko-posavsku županiju, a naravno i za cijelu Hrvatsku. I upravo iz tog razloga imamo i velika ulaganja upravo u takve škole, ako uzmete industrijsko-obrtničku školu ovdje u Slavonskom Brodu. Sadašnja ulaganja su negdje iznad 2 milijuna kuna. Znači rekonstrukcije same škole do raznih prostora gdje učenici obavljaju praktičnu i ostalu nastavu. Trend u svijetu je sve izraženiji. Strukovna zanimanja imaju prioritet. Bez obrtništva nezamisliv je svijet. Zamislite kako bi svijet izgledao bez postolara, bez frizera, da ne nabrajam dalje, bez zidara. Bez tih obrtničkih zanimanja, uz dužno poštovanje svih ostalih zanimanja, stvara se jedna sinergija, stvara se mogućnost da napreduje bilo koje područje, da stvara nove vrijednosti, da se otvaraju nova radna mjesta, da se pomogne i sebi i lokalnoj zajednici gdje se živi i radi. Učenici koji završe gimnaziju ponekad ne nastave svoje daljnje obrazovanje na fakultetu, te tako imaju veliki problem sa zapošljavanjem, navodi župan Marušić. To je još jedan dobar razlog za odabir upravo ovih strukovnih, odnosno obrtničkih zanimanja. Ljudi koji pravilno izaberu što će raditi u životu i završe strukovna zanimanja, danas sutra budu dobri majstori, dobri obrtnici, dobri radnici, oni doista se mogu zaposliti i na području Republike Hrvatske, a i vani su tražena takva zanimanja. Sve većim brojem nezaposlenih fakultetski obrazovanih građana, učenici se okreću strukovnim obrtničkim zanimanjima. Stipendija za upravo takva zanimanja još su jedan poticaj za odabir drugačijeg životnog puta.